Dobrodošli poštovani gledatelji u još jednu našu emisiju u kojoj ćemo vam predstaviti monografsku izložbu skulptura Renate Vranić-Anijazinović koju smo snimili u Galeriji likovnih umjetnosti u Osijeku. Pogledajmo i poslušajmo zajedno taj očaravajući koncert njezina orkestra iz srca Slavonije. U Osijeku, u metropoli pitome Slavonije i jednom od najljepših gradova kontinentalne Hrvatske, u Galeriji likovnih umjetnosti postavljena je monografska izložba naše poznate keramičarke i kiparice Renate Vranić-Anijazinović pod nazivom Orkestar. Predgovor u katalogu koji prati ovu, zapravo mini retrospektivu ove popularne umjetnice, napisao je povjesničar umjetnosti i likovni kritičar Vlastimir Kusik, dok su naši domaćini u vrijeme snimanja reportaže bili ravnateljica galerije Leonilda Conti te povjesničar umjetnosti Daniel Zec. Dobrodošli u Galeriju likovne umjetnosti Osijek, koji se nalazi u centru grada Osijek. U našoj zgradi već smo 50 godina i kao muzejska institucija mi se bavimo umjetnosti. Imamo veliki, bogati fundus od 5000 predmeta od 18. stoljeća do najsuvremenijih umjetnička djela. Imamo ustalnu postavu, organiziramo povremene izložbe. Izložba Renata Vranić-Anijazinović uklapa se u našom programu kako bi mi popratili suvremena scena. S njom možemo, publika može pogledati i biti zainteresirana za što mi najavljamo kao male plastike. Kad govorimo o maloj plastici, onda bi bilo dobro prisjetiti se jedne duhovite definicije male plastike koju spominje kolega Vlastimir Kusik u katalogu, u predgovoru kataloga ove izložbe. Dakle, ono je plastički znak malog formata koji svoju vizualnu veličinu postiže stupnjem stilizacije i bojom. I ta simpatična duhovita definicija sjajno se može primijeniti upravo na keramoplastiku Renate Vranić-Anijazinović. Na izložbi je predstavljeno blizu 80 radova nastalih u posljednjih 20 godina, koji čine presjek stvaralaštva Renate Vranić-Anijazinović, jedne od najboljih predstavnica male plastike, samostalnog i jedinstvenog kiparskog žanra, kako na našoj, tako i na europskoj likovnoj sceni. Našu autoricu s ovom institucijom povezuje i njezina samostalna izložba 1993. u ovoj galeriji, a njezino ime i prisustvo su nezaobilazna činjenica na tradicionalnim osječkim izložbama, memorijalu Ive Kerdića, kao i na svim drugim značajnim nacionalnim smotrama male plastike. No na ovoj izuzetnoj izložbi podijeljenoj u dvije posebne cjeline, posebno u orkestru, kako piše Vlastimir Kusik, kiparske ideje Renate Vranić-Anijazinović su dosegle svoje vrhunske domete, iscrpljujući iz te vrste kiparstva ili točnije iz svoga kiparstva sve najbolje što ono može dati. Kroz orkestar pratimo onaj prisni i topli ton Renatine likovne priče, kako zapaža likovna kritičarka Branka Arh, koja se nastavlja na zacrtanoj predodžbi oblikovanja jednostavnih keramičkih figura koje, premda vrlo slične, svaka na svoj način sama o sebi izgovara sve, i karakter, i stav, i vlastiti život. Isti je materijal, glina, ista tehnika, engobirana terakota, isti su oblikovni modeli, zatvoreni volumeni geometrijskih obilježja, meka modelacija zaobljenih tijela oko kojih klizi prostor. Iste su stilske rečenice, svojevrsna individualna stilizacija, redukcija do čistih ploha, čvrsta trodimenzionalna postojanost usmjerena prema elementarnom. Žičano glazbalo, obrisna crta koja opisuje predmet, a ne zauzima prostor, zajedno s figurama stvara usklađene odnose koji u sebi nose analitične i poetske oblikovne vrijednosti. Tamno siva odjela, bijele košulje ili boja kose odaju osobnosti, svi se uklapaju u zajednicu svirača. Da
bit ove kiparske kompozicije je da ona ponajbolje funkcionira kao cjelina. Iako se svaka pojedina figura može naravno izdvojiti iz tog konteksta, međutim onda gubi ono svoje primarno značenje orkestra kao cjeline. Dakle, ne samo orkestar, nego sve sadržajne i tematske cjeline kojima se bavi kiparica funkcioniraju ponajbolje kao kompozicije, kao ansambli, kao grupe skulptura. Kako samo mami i osvaja orkestar Nate Vranicanija Zinović. Taj svijet iluzije stvarniji je od stvarnosti. Ovom glazbenom nastupu u vremenu koje ne prolazi, ništa nije toliko važno kao taj noviti takt koji će osloboditi zvuk u prostoru. Svi članovi orkestra nesputani su u sanjarenju, opijeni zvukom glazbala, romantično zaneseni, utisnuti u vrijeme i prostor, dijele istu sudbinu i emotivnu naklonost smotritelja, tražeći poseban ritam i ton koji pokreće očaravajući virtualni koncert. Za razliku od orkestra koji se sastoji od pojedinačnih primjera polikromne keramoplastike, tehnike i materijala koji su karakteristični za kiparičin likovni izraz, drugu cjelinu unutar ove izložbe predstavljaju ona djela, one skulpture koje su zapravo pojedinačni primjeri različitih kiparskih faza i ciklusa sadržajnih i tematskih stvaranih unatrag 10 ili 20 godina. A specifični su po tome što su rađeni u drugom materijalu, u bronci. I vrlo je zanimljivo kako autorica i u tom tradicionalnom, klasičnom, pod navodnim znacima, strogom kiparskom materijalu postiže vrlo zanimljive rezultate i efekte. Recimo, ono što je bila polikromija u maloj plastici, sada recimo različit način tretiranja površine u bronci, gdje ona dobiva i kolorističke efekte u tom ograničenom registru mogućnosti koje pruža bronca, od hrapave površine do uglačane površine, od različitih načina tretiranja bronca nakon lijevanja, različitog patiniranja bronca. Sve su to nova izražajna sredstva koja istražuje kiparica u tom, dakle, različitom materijalu u bronci. Usvojivši jedan kiparski rukopis najbolje hrvatske keramičarske tradicije u kojem Renata Vranicanija Zinović ispisuje posebne stranice razvijajući ga u osobni stil, ona nesumnjivo doseže bitno svojstvo svake umjetničke žudnje. Doseže granice svoga vizualnog jezika, čiji govor je jasan svakome, smatra Vlastimir Kusik. Ali za razliku od svojih starijih kolega, Renata u svojim figuralnim grupama njeguje ritam vidljiv u stanovitom ponavljanju i multipliciranju više jednakih ili srodnih figura, njihovih položaja i kretnji, ulančavajući svoje figure u grupe ili u nizove. No njezine figure nemaju literalnu doslovnost niti narativne osobine, one su evocirane emotivnim nabojem i zato su nedjeljivi dio određenoga vremena, prostora i ambijenta. Izgrađenim poimanjem kipa koji modelira i njegova života poslije dovršenja, autorica figuru svodi na elementarnost forme i tijela i sublimaciju tektonike, konstatira likovna kritičarka Marina Baričević. Renata izbjegava opisne detalje u korist obrisnih linija, ali pročišćavanjem kiparskog izraza, nekim svođenjem na jednostavnost i bitnost, ona svoje ljude određuje njihovim unutarnjim svojstvima. Materializira duhovno lice čovjeka, varirajući ga kroz različite tematske cjeline. Žena, muškarac, radnici, fratri, opatice, anđeli, svi su oni zaodjenuti strpljivošću i iznad svega ljubavlju.
U suglasju sa svojom ljudskom i stvaralačkom prirodom, autorica je sve te oblike privela svojim malim sanjima, veselići se njihovoj bezazlenosti i njihovoj blagosti. Ona je na stanovit način, kako je to još ranije zapazio povjesničar umjetnosti Ive Šimadbanov, u ime emocionalnog i poetičkog naznačila karakter bića i skulpture, osiguravši s jedne strane čisti i embrionalno shvaćeni volumen i oblik, ali i s druge strane lirsku kroniku i ljetopis pitomog svijeta. Objedinjujući istovremeno i zahtjev za čistoćom oblika i zahtjev za poetiziranjem života i svakodnevnice, Renata Vranicani-Jazinović ostaje vjerna i formi i temi, a isticanje različitosti karaktera i duhovnih svojstava je interpretativna namjera autorice, kreirati atmosferu čije tematsko određenje izvire iz tihe jeke kulminirane u intimi osobnog umjetničkog iskustva. Kako na ovoj monografskoj izložbi Renate Vranicani-Jazinović svaki kip ima svoju osobnost i nadasve unikatnu vrijednost i svaki od njih čini dio skupnog postava koji ih povezuje u jedinstvenu cjelinu, tako je i omaž pingvinima jedna posebna priča. Renata je odavna podigla svoj zeleni glas uočavajući opasnosti koje prijete životu na našem planetu. Njezin svijet pingvina i impresivna je kiparska misao, kako naglašava povjesničarka umjetnosti Branka Hlevnjak, koja osim taktilne i vizualne formalne ljepote nosi simboličnu poruku opasnosti od izumiranja s pitanjem može li čovjek prestati ugrožavati zemlju. No kao i legendarni francuski film Lika Žaka, Marš pingvina, tako i ova instalacija nosi poticajnu poruku ljudima da je u najtežim životnim uvjetima moguće očuvati ljubav. I k tomu, ljubav je utkana u kiparskoj formi u vizualnoj i taktilnoj ugodi koju stvaraju ova djela Renate Vranicani-Jazinović. Sve skulpture, kako na ovoj izložbi, a tako u cjelokupnom opusu autorice, karakterizira jedan specifičan stil. A taj se stil sastoji od čistih, sažetih formi, od stilizacije koja je neizbježna u njenom stvaranju. Ona spada u jednu rijetku skupinu autora čije djelo obilježava to ludičko nadahnuće stvaranja. Ludički iskaz koji se manifestira u poigravanju sa formama i sa sadržajem kiparskih djela. Pored Renate Vranicani-Jazinović možemo istaknuti Vaska Lipovca kao njenog srodnika, ili ako ćemo gledati regionalno, onda bi to bio Antun Babić. Međutim, kod Renate Vranicani-Jazinović nema ironije, nema sarkazma. Njen stav i ono što ona izražava svojim skulpturama je jedan vedar, optimističan i pozitivan umjetnički stav. Renata Vranicani-Jazinović, potomak povijesno važnog hrvatskog plemstva i Zagrepčanka u četvrtom koljenu, akademsku naobrazbu stekla je na Sveučilištu u Zagrebu. Slikarstvo studirala kod profesorice Vjere Lalin, dok je keramiku specijalizirala kod profesorica Višnje Markovinović te Višnje i Ivane Jelačić. Suradnja s našim istaknutim kiparom Brankom Ružićem krajem 80. godina, čiji je likovni svjetonazor bio drugačiji, možda je i utjecala da se njezina plastika oslobodi natruha realizma i dobije na kiparskoj punoći i pročišćenju forme.
u tišini svog ateljeja u Zagrebu do sada je ostvarila niz ciklusa sitne plastike i reljefa u keramici, engobiranoj keramici i bronci. Izlagala je na preko 100 skupnih i samostalnih izložaba u zemlji i inozemstvu, a o njezinu stvaralaštvu pisala su ponajbolja pera hrvatske likovne kritike. Bavi se povremeno i oblikovanjem grafičkih listova, kazališnih lutaka, ilustracijom, a aktivna je i u očuvanju zaštite prirode i životinja. Članica je Hrvatskog društva likovnih umjetnika te Hrvatske zajednice samostalnih umjetnika sa statusom samostalne umjetnice. Njezina djela je izložena u Galeriji likovnih umjetnosti u Osijeku kao da generiraju novu stvarnost, odmaknutu od krutosti svakodnevnice. Taj, samo na prvi pogled, mali svijet egzistira kao ravnopravna paralela onom velikom, kako u umjetnosti, tako i u svakodnevnoj stvarnosti. Skulpture Renate Vranicanija Zinović predstavljaju intimno ljudsko boravište i nude predah, povratak kući.